Dragi branitelji, htio bih vam nekoliko reći o braniteljstvu. Isus Krist kada je uzišao na nebo, onda je rekao da će poslati branitelja. To jest, ljudi trebaju imati branitelja, ljudi treba braniti, to je sveta dužnost. I Bog je također onoga kojega je poslao Duha Svetoga nazvao braniteljem. Vi ste se uključili u to i budite ponosni na to, na taj svoj poziv. I ovdje, kada smo na mjestu gdje je poginuo prvi branitelj, također napravimo jedan zavjet da ćemo braniti doista svoj narod, da ćemo braniti i svoju državu. I molit ćemo se i raditi na tome i kroz ove prosvjede također, da doista ova država bude građena po mjeri njezinih branitelja, onih koji su je branili, koji su se molili za nju, koji su se žrtvovali za nju, a ne po mjeri onih koji su bili protiv nje. Nažalost, vidimo mnogo puta da se gradi ili na neki način, to je naš hrvatski izum, graditi državu po mjeri njezinih neprijatelja, njezinih protivnika. To je žalosna činjenica protiv koje treba biti svaki čovjek i normalno da sam ja i kao biskup, kao svećenik isto protiv takoga načina. Sada ćemo se zahvaliti svima onima koji su branili ovu domovinu i moliti Boga da nam također dade snagu da i dalje nastavimo biti samo branitelji. Jer dok god činimo dobro za ovu državu, za ovaj narod, mi smo njegovi branitelji. Dakako, pa makar bili i negdje na ispravnom mjestu, ako u duši želimo činiti zlo, mi prestajemo biti oni kršćanski branitelji. Zahvalit ćemo se i Bogu za to što je bilo mnogo takvih koji su bili poput Josipa Jovića spremni na oltar domovine staviti svoj život. A Isus je rekao da nema veće ljubavi od one kada si spreman za svoga prijatelja, za svoj narod i život svoj darovati. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Evo najprije sve vas prisutne pozdravljam na ovom mjestu, u Saborskom, u župi, stradalničkom mjestu, to puno znamo da je sve bilo srušeno i razrušeno. I molit ćemo križni put, pa vas pozivam da to učinimo dostojanstveno i pobožno, a razmišljajući od postaje do postaje, od križa do križa, razmišljat ćemo i o Isusovoj muci, Isusovu putnom križu, ali i o križu cijeloga našega naroda kroz cijelu povijest, a bilo je toliko tih križeva, križnih puteva u ovoj našoj povijesti. Pa imamo, evo, i na koga misliti, o čemu razmišljati i za koga moliti. Pa uključimo sve u svoje molitve, posebno naš narod i našu domovinu i njezinu budućnost. Sve branitelje koji su obranili Hrvatsku i ovo mjesto koje je niklo ponovno iz ničega jer je sve bilo srušeno i razrušeno. Počnimo odavde pristupnom molitvom, pa onda ćemo ići prvoj postaji dole. Ta prva postaja je upravo podignuta nad jamom gdje su ubačena 22 ubijeni, a ostali su također po ovim jamama u Saborskom, u ovome mjestu. Bilo nas je 210 koji smo došli. Onda je došla još jedna runda i tak iz Rakovca i tu su dečki bili. Mi smo još dali oružje i smo polani odbori sa Zagreba sebi. A patnja je bilo. Ja sam još ostao mjesec dana. Tu gore sam bio u šumi sa Hivećem. 17 nisam imao šta jest, ništa. 17 kila smo. A koliko je sve skupa poginulo? Da, ovdje je poginulo najdje oko 40 i nešto, a civila su poginuli. Poginulo dosta. Sve za skupa? Poklali su ovi odmah, tu dole, odmah 8 ljudi je poginulo, tu dole.
odmah su ju streljali na licu mjesta, izvežili iz podruma, jer je bombardirano bilo to sve, avioni. To je, su došli ujutru u 9 sati, ovak je bio lijep dan. Da, da. Da, 11. mjeseca. Kad ste, kad su nam sve avioni srušili, onda su 3 sata četnici došli s tenkovima i to. Išli, ovdje smo mi zaprečili tu dole cestu, ali oni su išli ovdje gore. To su nas tukli odale, to Lička Senica, to je bilo vojske gore.